da ćeš ti doći, ne bi ja došao. Dobro. Ste dobro? Dobro smo. Evo, znaš šta ti danas? Danas vam je nekakva utakmica ovdje pa mogla biti ludna. Znam da je utakmica i ja sam već razmišljao gdje ću gledat, a sad mi je jasno gdje ću gledat. Ja znam da neću sigurno gledat.